Radio Cubic. Chiara Marengo. Maria Gaspari. Mia Adam. Anna Maria Girone. Antonia Pesce. Antonella Schubert. E Gloria Schaffner. Davo Pesce. Leonella Brisileo. Sonda Divani. Chiede il carattere di silenzio. Chiede la traccia. E salve fuori. Dobrodošli u šou Tvoje lice zvuči poznato! Udobno se smjestite i uživajte jer su nam i ove godine naši učenici pripremili sjajne glazbene izvedbe. Prvu kategoriju natjecatelja čine učenici od 1. do 4. razreda, a u drugu kategoriju spadaju učenici od 5. do 8. razreda. Prije nego započnemo s natjecateljskim dijelom, atmosferu će zagrijati frajle! Ali ne one frajle za koje ste svi čuli. Mi imamo naše školske frajle. Velikim pljeskom pozdravite Sandu, Lionelu, Biljanu i Jadranku! Meni trebaš ti da me
večerašnja natjecateljica sve će nas razbuditi velikim hitom slavnoga magazina. Magazin je skupina koja je danas vrlo popularna, a jedan stariji hit te skupine Svilani izvešće nam Valnea Kafka! Reći. Odnosno nas ovdje tri, ja ocjenjujem tvoj scenski nastup, učiteljica Jadranka tvoj glas, a učiteljica Sanda tvoju kostimografiju. Ja te ocjenjujem, mislim ovo je stvarno bilo teško, ja sam malo prije nastupala pa sam stalno morala razmišljati ono malo što sam rukom mahnula, ja te za scenski nastup dajem jednu veliku devetku. Ja sam na audiciji procijenila da između 3 i 4 pjevanje. Danas je bilo na generalci 4+. A sad, oprostite, super si mi. 10. A moja prijateljice, kak si se zbigecala. Joj, baš si zgodna. Za tvoju kostimografiju, ništa drugo, evo i mama i ti, i svi susjedi, i svi tamo, deseta! Hvala.
Sljedeća natjecateljica pjevat će veliki hit Uzbuna, još veće zvijezde Severine. Jeste li spremni za uzbunu? Na scenu nam dolazi Iris Horvat! Nastupa. Međutim, danas, večeras, vidi se da si to nama ostavila, da nam to bude večeras iznenađenje. Ponekad si malo izgubila takt, ali ja ti svejedno dajem jednu lijepu devetku. Hvala. Ja znam da si uzbuđena i stvarno nije lako na pozornici. Ja sam navikla biti na pozornici, ali uvijek sam okrenuta leđima i lako je i tako pjevati. Ali kad gledaš publiku, Boga, nije baš tako svejedno. Ali mi smo čuli glazbu svi u jednom trenutku. Glazba je malo pobjegla, a ti si bila malo plovila i do kraja jesi ulovila. Ali je malo intonativno, vjerojatno zato što još svoje glasnice se moraju malo razvijati. Pa ćemo na godinu vjerojatno biti točno. Evo ja danas, večeras 8. Hvala. I još ja mislim na koga mi sliči ova djevojčica, ono na Severinu. Hvala.
Joj, Andrej, nešto mi u zadnje vrijeme baš i ne ide. Baš dobro da si to sad spomenuo. Sljedeća točka, sve će nas raspoložiti. Veliki hit, Mije Dimšić, Život nije siv, izvešće nam Ana Đijević. Sreću neću nać, vjeru za nju ne treba mi vrać. Otvoreni dlan, vedre misli svaki dan, dovršće je, takav je moj plan. Znam da nisam ista kao ti, nema više zašto bježati. Oblak je moj dom, oblikujem ga po svom, dosadno je kretati se tlom. Samo ovu pjesmu želim, samo ovaj ritam znam, samo ovoj ludoj besu svi pripadam. Sve crno, sve je bijelo, ali život nije siv, sve je dobro dok si zdrav i dok si živ. Znaš da što svijet još nije tvoj, sve mu tražiš oznaku i broj. Svatko ti je loš, a ne poznaješ ga još, svakog srsta baš u neki koš. Blago meni što si tako ljud, to je znak da biram dobar put. Jer dok tiš ne da sjaj, kada ne vidiš mi kraj, samo idem, zato ne pišaj. Samo ovu pjesmu želim, samo ovaj ritam znam, samo ovoj ludoj bez misli si pripadam. Sve crno, sve je bjelo, život nije sin, sve je dobro dok si zdrav, dok si živ. Odlična. Ove godine, što se mene tiče, ni u jednom trenutku nisi izgubila ritam. Skroz si pratila ritam. Nogice su išle u skladu s tvojim glasom i pjevanjem. Ja ti zbog toga dajem 10. Hvala! Ali ja se sjećam, prošle godine si bila odlična. Ali ti si lirski sopran, a ova pjesma traži neko koji možda malo dublje može pjevati. Pa u nekim segmentima ja sam čula da si ti malo bila višlja nego što je trebalo. To je jako male nijanse. Isto ću reći, jako lijepa je ocjena 9. Hvala. Ana, bravo. Tvoja
kostimografija i scenografija nije zahtjevna, jednostavno takva je pjesma. Dakle, za razliku od nekih koji su se jako, jako potrudili za scenu i kostim, kad to usporedimo, znači isto tako jedna krasna devetka. Hvala. Ljupka Dimitrovska, pjevačica je koje se današnja generacija gotovo i ne sjeća. Zato će nas na njezin veliki hit Ta tvoja barka mala podsjetiti Anja Gunjević. Godina unazad. 40. Jer prvi put je Ljupka Dimitrovska otpjevala ovu pjesmu 78. na Splitskom festivalu. A ja sam tad imala godina koliko i ti, isto sam tako skakutala i plesala i pjevala uz tu pjesmu. Ja ti za tvoj, malo si nekad gubila ritam, pa ti dajem jednu ipak lijepu devetku. Ja sam u to vrijeme bila tinejdžerica i pjevala tu pjesmu. Međutim, ti si danas, očito opet ova tehnika zaribala, nismo dobro čuli intonaciju. Pa si malo preduboko pjevala, a glazba je bila previsoka. A Ljupka je bila Makedonka kao naša Sanda, koja visoko pjeva i Ljupka visoko pjeva. A mi Slavonci, mi volimo malo dublje. Evo, za večeras, ocjena 7.
ovu pjesmu, baš si krasna Ljupka, imala upravo takvu frizuru kao ti i tako se oblačila u ono vrijeme, znači ono, nije bilo modnog mačka, ali onda ona imala jednog svog muža koji se zvao Nikica Kalođera, koji je bio poznati skladatelj i on je naravno, osim što je pisao pjesme, on je i bio nekakav savjetnik za obleku, kak vi danas kažete. Ja sam jako zadovoljna, vratila si me u neke davne dane i kako je rekla ona, moja mama Makedonka, pa si me evo sjetila na nju, hvala ti, desetka. Do sada smo slušali sve domaće skladbe, pa je redi da čujemo koji strani hit. Romantičnu i veselu pjesmu Every Time We Touch izvešće nam Gabriela Gašparović. Kao tihu, mirnu i povučenu djevojčicu i baš sam se iznenadila da si ti se ohrabrila uopće stati i prijaviti se i stati na pozornicu. Obzirom da je ovo prvi put, odabrala si pjesmu onako koja ima malo žešći ritam, pa možda da si malo više tog plesnog dijela ubacila i ja ti dajem osmicu, ali očekujem da se iduće godine malo više, ajmo reći, ako odabereš takvu pjesmu,
onako da uvježbaš malo više taj plesni dio. Ali pohvaljujem te jer kažem, znamo te kao tihu, mirnu i povučenu djevojčicu. Bravo. Ja te znam kao odličnu pjevačicu, ali znam i što je trema što sam primijetila kod tebe. U jednom trenutku si se isto malo izgubila u ritmu i ovo je malo što je rekla kolegica, žešća pjesma, a tebi možda bi više odgovarale neke lirskije, osjećajnije pjesme. Evo, možda večeras jedna devetka. Ja ću opet ponoviti, znači tvoja pjesma jednostavno nije zahtijevala neki za nešto što bi bilo komplicirano, tako da evo za ovaj tvoj lucky outfit ti dajem jednu isto krasnu devetku. Joj, Žili, ma opet mi niš ne ide od ruke. Ok, znate kako kažu naši učitelji, ponavljanje je majka znanja, pa ćemo i mi ponoviti. Ovaj put, život nije siv, izveše nam Kiara Mareković! Bojiš se da sreću neću naći, vjeruj za nju, ne treba mi igrač. Otvoreni dlan, vedre misli svaki dan, došće je, takav je moj plan. Zato nisam ista kao ti, nema više zašto bježati. Oblak je moj dom, uvijekujem ga po svom. Nastupam, ja bi na hitnoj bila već 100 puta. Zato stvarno moramo pohvaliti ovaj tvoj scenski nastup ničim drugim nego jednom velikom desetom. Put čula sve točno, uredno, u skladu s glazbom, intonacija, tekst, sve. Ne znam što mi vi, ali evo 10. Kostimom, šeširom, faderbordom koji svijetli u mraku i svim, stvarno si prava diva, mala diva, desetka. Večeras ju izvodi Mija Adamović. Skoče, skoče, da, još se ne vidi ja.
cijeli je lakše. Kuda kuća, ludom kuća, ludi smo, dobro nam je svima, koliko nas ima, koliko nas ima. Briga mi što možda mili, rijetko ideš pazađe na stvar. Imaš prazan stav i misliš ovaj čusto spava. Ali što ćeš, ako je ta njena hana i pa tante koji ima zrkove. Luda kuća, luda kuća, svima nam je luda kuća danas. Ali noću, sve što nećeš ja na sreću. Baš me briga, možda mi se neću ili hoću. Iskakala iz ritma i zato dajem jednu devetku. Hvala. A zato sam ja propjevala. 10. Hvala. Tambura, violina, brko, pa šta želite više, učiteljice su tu, a mi učiteljice šta ćemo drugo dati nego 10. Nastupu na tjecateljskoj kategoriji nižih razreda prenijet će nam prelijepu životnu poruku. Skladbu je zove me. Izvešće nam Antonija Pleša. Thank you.
Ma ja ne mogu drugo nego 10 puti dati, evo. Kijara mi je bila prva fantastična, ali sad isto mnogo fantastično. Vas dvije ste mi, evo, osvješenje. Hvala ti puno. Odvela si nas u neki drugi svijet, u svijet mašte, svijet priča, svijet kojim smo nekad kao djeca bili, a i sad kao odrasli ponekad, da nikad nitko ne vidi i ne zna i mi odlutamo. Zato evo, hvala ti i naravno, bez obzira što nisi bila naš favorit, na ulici, evo sad idemo. Hvala! Sada ćemo napraviti kratki predah od natjecateljskog dijela, ali tu nikako nije kraj dobroj glazbi. Za nastavak dobre atmosfere pobrinut će se Masimo. Pjesmu iz jednog pogleda izvodi jedan od najboljih hrvatskih pjevača. A večeras će i duo otpjevati jedan od najboljih školskih domara. Pozdravite, Davora Pečanića! Dobro večer. Zajem se svog jednog dobira i to uvijem ljubav
Kovačeviću. Pa to je dan, dobre. Kad si bio osnaš, nisi mi htio pjevati, zato si dobio 4, a danas dobioš 10. Evo, zaključujem ti sad 5. Pošteno, hvala. Hvala vam lijepo, uživajte dalje. Strani hit. Location će nam zapjevati Ivano Straga. Don't come, you're not getting close. I just need time and place to control. Send me your location, that's right vibration. I don't need nothing else for you. Sometimes I wonder what I'm for you, but this is new to me, and this is new to you. Initially, I didn't wanna fall for you. Get in my attention, it was all for you. So don't take advantage, to leave my heart damaged, to understand that things go a little bit better when you play me. Oh, so won't you send me your location? Let's focus on communicating, cause I just need the time and place to come through. Send me your location.
ruke nazad na... One su bile važan dio ovog scenskog nastupa. Ako zanemarimo brkove, koje su te cijelo vrijeme zezali, sve ostalo je bilo što se mene tiče za 10. Hvala. Ti si se snašao ovo sad pred kraj, pa ajde, nek pjevaju oni dok ti uhvatiš intonaciju. Al Čorak, nisi uhvatio. Al došli smo do kraja. Evo, ja sam baš mislila da ću ti dat 10, ali sad ovaj kraj jednostavno, malo smo intonativno fulali, pa evo 9. Hvala. Kosa, ovo dijelo, ma sve kao što je Pepelko, znaš ono, u Mađarsku se išle po dijela i brkove se puštalo, ono, znaš kako, i to se njegovalo kod prhala svaki tjedan na fazoniranje. A ti to napravi od popodneva do sada, svaka ti čast. S tebi i tvojim jabučicama, 10! Što se kaže, cure ko jabuke.